I ja sam Isusov učenik. Znadete li što je krštenje? Jeste li bili na nečijem krštenju? Sjećate li se kako je izgledalo? Tko je sve bio na tom slavlju? Ukoliko ste vi kršteni kao bebe, vjerojatno se ne sjećate kako je bilo, ali se vaši roditelji i bake i djedovi sjećaju. Što je krštenje? Dakle ovako, kao što rođenjem postajemo dio svoje obitelji, tako i krštenjem postajemo dio velike obitelji koju zovemo crkva. Crkva je zajednica ljudi koji su kršteni i vjeruju da je Isus Sin Božji. Što je potrebno da bi se netko krstio? Najprije taj čovjek ne smije biti već kršten. Možemo se krstiti kao bebe, kao malena djeca ili pak kao odrasli ljudi. Čovjeka koji se krsti zovemo krštenik. A kako se krsti? Krštenika svećenik poljeva 3 puta po glavi vodom i izgovara riječi: Ime krštenika, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Na primjer, mene je svećenik krstio ovako: Martina, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Pokušaj ti izreći kako je tebe svećenik krstio. Matija, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Osim krštenika i svećenika, na krštenju su prisutni roditelji onog koji se krsti, te kum ili kuma. Čemu služi kum ili kuma? Oni imaju zadaću pomagati roditeljima u odgoju djeteta, osobito u vjeri, a u slučaju smrti roditelja, kum i kuma trebali bi preuzeti brigu o svom kumčetu. Kad ste se krstili, dobili ste bijelu haljinu. Ona označava da smo dobra i čista srca, da smo Božja djeca. Osim bijele haljine, dobili smo i krsnu svijeću. Krsnu svijeću Otac pali na uskrsnoj svijeći koja je znak uskrslog Isusa. Krsna svijeća je znak da ćemo mi nositi Isusovo svjetlo drugima, čineći dobra djela. Na krštenju svećenik maže krštenikove uši i usta govoreći Efata, što znači otvori se. Svećenik moli da se djetetu otvore uši, da Boga može slušati i usta da može o Bogu govoriti drugima. Krštenjem si pozvan činiti dobra djela i nositi Isusovo svjetlo svugdje gdje se nalaziš. Svi smo pozvani biti Isusovo svjetlo, a snagom Božje milosti koju smo primili u krštenju to možemo i činiti. Na sljedećoj poveznici potraži digitalnu igru i odgonetni kojim riječima se krsti.